Kupac je izgubio jedan transformator i jasno da ne može isporučivati ugovorenu električnu energiju. Trpi velike gubitke dnevno i u razgovoru s njim mi smo prihvatili rokove isporuke 5,5 mjeseci na paritetu FAS Rijeka, Luka Rijeka. Međutim, kupac je i dalje izrazio želju da se taj rok smanji ako je ikako moguće. Mi smo prihvatili taj izazov zajedno sa našim dobavljačima i smanjili smo dodatnih 35 dana. Kupac je isto tako da uštedi vrijeme i da ne troši 40 do 45 dana u pomorskom transportu, organizirao da nama naručio avionski transport, što je skuplje, međutim na kraju on je našu računicu jer će prije ući u pogon i moći će komercijalno isporučivati električnu energiju. Možemo reći da je jedan od najvećih izvanrednih prijevoza koji se obavlja ove vrste. Njegova ukupna dužina je 90 metara, širina 4,50, visina 4,60, 403 tona ukupne mase. Znači po svakom vidu je izvanredni prijevoz jedan od najvećih. Mogu reći da preko 50 ljudi direktno sudjeluje u izvođenju transporta. Subotu kako je planirano, od jutra započinjemo sa pretovarnim manipulacijama. Prvo stavljanja samog transformatora u avionski okvir koji služi za raspodjelu težine, ukupne težine tereta u avionskom prostoru, do pretovara transformatora u okvir, do pretovara okvira iz transformatora na rampu aviona, od kada avion preuzima. Pista je prekrasna, sasvim je dovoljna za takav zrakoplov. Kao što ste vidjeli, mi smo se zaustavili već na pola piste. Biće nekoliko slijetanja. Prvo slijetanje će biti u Bakuu, Azerbajdžan, dalje Almaty, Kazahstan, pa još je jedno slijetanje u Kini, a onda iz Kine direktno stižemo u grad Sebu na Filipinima. Sada u ekipi ima 3 avijatičara, 2 kapetana i 1 drugi pilot, a ukupno u tvrtci ima 12 ljudi, 12 pilota koji imaju pravo voziti ovaj zrakoplov. Sutra imamo cijeli dan slobodan i hoćemo krenuti u razgledanje grada da vidimo istorijska mjesta. Glede kontrole zračne plovidbe, specifičnost dolaska ovakvog zrakoplova baš i nema zapravo. Zrakoplov je koji svaki drugi, osim što je malo teži, što iza sebe stvara malo veću turbulenciju. I što se tiče same kontrole prometa, iza njega se treba ostavljati malo veći razmak. Što se tiče dolaska na zračnu luku, ako mu je duljina i širina piste zadovoljavajuća, isto tako kao i rulnice, onda nema nikakvih poteškoća za dolazak takvog zrakoplova u zračnu luku Zagreb. Pregled piste se jedino radi prije i nakon njegovog dolaska, čisto sigurnosti radi zbog ostalog prometa. Zagrebačka kategorija je inače među najvećim kategorijama zapravo u Hrvatskoj i kod njega nema nikakvih posebnih potreba za podizanjem veće vatrogasne kategorije.
Jebänne, evo. Mali sudoku. Biti još tu jedno vrijeme da ne čekati tamo na povrstu, ne znam na koju se poziciju više neće staviti. Da. Ćemo malo se snimati i tako dalje, da slobodno ne dođete do aviona. Šta je, ako sad mi svi želite Još